Slava Bogu Otcu na nebesima, ime Isusa Krista, milost vam i mir od Boga Oca našega Isusa Krista. Hvala drago Otcu nebeskom da smo ova jedna zajednica koja želi služiti Kristu, ne zato što to mora, već zato što to želi dobrovoljno. Kako bismo bolje upoznali samoga Isusa, nije dovoljno, iako je jako poželjno, da svi imate svoje Biblije, ovu jednu prekrasnu knjigu koja govori o našem Gospodinu. Moram nešto reći vam. Ova Biblija, ova knjiga vas osobno neće spasiti, ali će vam pokazati put do spasenja. Pokazat će vam put do Isusa. Pokazat će vam kako je Isus živio, što je govorio, kako je radio. Ako tvrdimo da smo njegovi sljedbenici, da smo njegova ljubljena djeca, onda trebamo Isusa nasljedovati. Isus je rekao, ja govorim ono što čujem da moj otac govori, ja činim ono što vidim da moj otac čini. Jer ja poznajem oca i otac poznaje mene. Da bismo mi mogli činiti ono što Isus čini i govoriti ono što je Isus govorio, isto tako i mi trebamo poznavati njega kao što on poznaje nas. Pa da započnemo. Zašto sam sjeo u ovu ovakvu stolicu? Ja bih vas zamolio sve sada da svoje misli, koji ste ovdje sada prisutni, koji ste sada ovdje prisutni, i svi koji ovo slušate sada i gledate, da se usredotočite na Jahvu nad vojskama. Ova stolica trenutno predstavlja prestolje Jahve nad vojskama. Ja nisam Jahve nad vojskama, niti ću to nikada biti. Nisam Isus, niti ću to ikada biti. No međutim, zamislite to prijestolje. Estera. U ime Isusa Krista smiri se. Zamislite to prijestolje koje izgleda kao čisti kristal. Podovi su od čistoga zlata, zidovi od čistoga brušenoga kristala, prozori kao od dragog kamenja jaspisa. Iz njegovoga prijestolja, iz njega sjaji takva veličanstvenost, takav sjaj, takvo svjetlo, kako nitko ne može razumjeti svojim umom od ljudskog roda. Međutim, naš Jahve nad vojskama, on je vječan. On nema ni početka, nema ni kraja. I on jednostavno postoji. Mi to ne možemo razumjeti jer smo ljudi. Ali on jednostavno postoji. Njemu ne treba nitko. On je sam sebi samodostatan. Njemu ne trebaju savjetnici. On ima anđele oko sebe, arhanđele, onima koji mu služe po zapovjedi. Kao u vojnoj hijerarhiji, vojnik je dužan izvršavati zapovjedi. No međutim, Gospodin naš očito da baš i nije bio
u potpunosti zadovoljan. On je htio tu svoju ljubav koja je bezuvjetna, veličanstvena, tu svoju pravednost, tu svoju milost, tu svoju istinu podijeliti s nekim tko će njemu služiti, ne zato što to mora, već zato što to želi. Ne po zapovjedi. Osobno sam otac, imam dijete. Ja ne bih želio da moje dijete meni služi po zapovjedi, već da ja svoje dijete savjetujem kako treba živjeti u životu i da to mene dijete sluša zato što to želi. Znate, Jahve nam je dao jedan prelijepi i predragocijeni dar koji mnogi ljudi na ovome svijetu olako uzimaju. Taj dar je toliko dragocijen, toliko dobar, ali isto tako i preopasan. A taj dar je dar slobodne volje. Taj dar može vas odvesti u život vječni, ali taj dar može vas odvesti u propast. Vi odlučujete, ne sutra, preksutra, za 10 godina, danas je dan spasenja kako u pismu piše. Vi danas odlučujete s kime ćete živjeti u vječnosti. Da li sa Isusom ili sa Satanom. Nebo je prekrasno. Prekrasno je izrađeno. Tako napravljeno da je savršeno. Da nema ni jedne travke, ni jednog drveta, ničega što može biti nesavršeno. U nebu nema tuge, nema jauka, nema plača, nema boli, nema mučenja. U nebu je vječna radost. Jedan moj bivši kolega i prijatelj, sad još uvijek prijatelj, me upitao, što ako živim vječno u dobrom, a jednoga dana samo poželim da mi bude loše? Na to sam mu postavio protupitanje. Što ako cijelu vječnost živiš u najgorim mukama, a samo jedan dan poželiš da ti bude dobro, a to dobro nikada neće doći? Jahve na nebesima nije stvorio pakao za ljude. On je stvorio pakao za pale anđele, za bezbožnike. No međutim, sami ljudi odlučuju da odu na to grozno mjesto. Jahve Bog u svojoj sili, sjedeći na prijestolju i gledajući patnje ljudskoga roda koji je zadesio zemlju, iz tolike velike, prevelike ljubavi prema toj zemlji, prema ljudskom rodu, on je donio jednu odluku. On je ustao sa svoga prijestolja, po Duhu Svetome sišao na zemlju, utjelovio se kroz ženu, tada djevicu po imenu Marija. Ona posle nije bila više djevica jer je još imala sinova i kćeri, ali o tome ćemo u jednom od drugih službi govoriti. Preuzeo je ljudski oblik krvi i mesa, bio je savršen i neporočan u svemu, ispunio je sav zakon do najsitnijih detalja,
I zamislite, farizejima, saducejima, levitima nije odgovarao. Smetao im je. Smetao je njihovome nauku i onome čemu su oni poučavali ljude. I oni su odlučili nešto. Ubiti ga najgorom mogućom smrti. Ono što je on prošao u onome trenutku, to čovjek sam ne može ni zamisliti. Neki ljudi danas u ovom svijetu mogu barem nešto toga zamisliti, jer su prošli mučenja i muke zbog Isusovog imena. Ali ono što je on prošao, vjerujte mi, u ime Isusa Krista smiri se. Vjerujte mi, to ne može proći ni jedan čovjek. Molim vas, uzmite svoje Biblije. Prorok Izaija. Pedeset i treće poglavlje. Prvi stih. Tko da povjeruje u ono što nam je objavljeno, komu se otkri ruka Jahvina? Tko da povjeruje nama što nam je objavljeno? Mnogi danas u svijetu govore kako su svećenici ti, kardinali, biskupi, Franjevci, časne sestre, takozvani papa, sveti otac, koji ne može biti sveti otac, jer imamo samo jednog svetog oca, to je Otac na nebesima. Jer i on je čovjek kao i mi, od krvi i mesa, i rođen je u grijehu i grešnik je, i treba se pokajati i obratiti od svojih grijeha i prihvatiti milost Isusa Krista, a ne odbacivati njegov nauk. Tko da nam povjeruje da je nama objavljena riječ Jahvina? I da nam se otkrila i ruka Jahvina. Ali čitajmo dalje. Kaže, izrastao je pred njim poput izdanka, poput korijena iz zemlje sasušene. I pazite, molim vas sada ovo. Na svim slikama prikazuju ga kao manekena, plavih očiju, plave kose. Macho man! Ja mislim da on danas živi da bi on bio top reklama na televiziji za odjeću. Da bi bio vrhunski maneken i uspio u tome. Kako ga danas prikazuju? No međutim, pismo nam govori nešto drugo. Kaže, ne bješe na njemu ljepote ni sjaja, da bismo se u njega zagledali, ni ljubkosti, da bi nam se svidio. Imam pitanje jedno za vas. Da li na meni ima ljepote i sjaja? Nema. Da li ima ljubkosti, da bi vam se svidio? Nema. Zašto? Ja sam čovjek isto kao i vi. Isto tako i on je bio čovjek u tom trenutku kao i mi. Samo što nije sagriješio niti jednim grijehom. Slava Bogu na tome. Međutim, ide dalje. Pošto je propovijedao riječ, propovijedao kraljevstvo Božje, propovijedao istinu. I ljudi su govorili, gle, ovaj nam govori kao netko koji ima vlast, a ne kao naši književnici. I tu su farizeji bili jako ljubomorni, jako zavidni na njega. I onda kaže da je zbog prezren bješe odbačen od ljudi, čovjek boli, vičem patnjama, od kog svako lice otklanja, prezren bješe odvrhnut. I pazite ovo, radi nešto
što nijedan čovjek na licu zemlje ne bi napravio ni za koga. A svi se danas nazivamo braćom i sestrama. Ali nitko ne slijedi njegov primjer. Apsolutno nitko. Pazite ovo. 4. stih. A on je naše bolesti ponio. Naše boli nas je uzeo dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava. Za naše grijehe probodoše njega, za opačene naše njega satriješe, na njega pade kazna radi našega mira, njegove nas rane iscijeliše. Ajde da malo ovo raščlanimo. Danas na svijetu imamo jako puno bolesnih ljudi. Jel' tako? Što nas tradicionalna crkva uči? Bolestan si zato što si grešnik, zato što si griješio i na taj način si kažnjen. No međutim, prorok Izaija nam govori, koji je negdje oko 700 godina prije nego što je Isus došao u tijelu na zemlju, nam rekao da je on naše bolesti ponio. Mi ne bismo trebali biti bolesni. Da on naše boli nas je uzeo. Ali znaš, prijatelju, ali znaš, prijateljice, mene to boli, ali ona me povrijedila, ali on me povrijedio, ali ona me lagala, ali ona mi je obećao, nije ispunio, pa mene to boli. Moji roditelji me nisu volili, odbacivali su me, moja braća i sestra su me odbacivali. Živio sam život na ulici, spavao sam po haustorima, po podrumima, jeo sam iz kante za smeće, mene to boli. Zašto se to morao prolaziti i živjeti? Ali nije bilo nikoga da mi objasni da je Isus bio cijelo vrijeme uz mene. I da je on te sve boli koje sam ja prolazio, koje sam imao, zapravo preuzeo na sebe. Nikoga nije bilo da mi to objasni. I da mi to kaže. Ljudi su mislili da ga Bog bije i ponižava. Zato što su mislili da je bogohulio jer je sebe izjednačavao sa samim Bogom i se zvao Sinom Božijim. Ljubljenim Sinom Božijim. I zato su vjerovali da ga Bog bije i ponižava na taj način zato što je bogohulio protiv Boga. No međutim to nije bila istina. On je farizejima jasno rekao, zaista, zaista kaže vam, ako ne budete vjerovali da ja jesam, umrijet ćete u grijesima svojim. Isto nam tako kaže da se on nije ljubomorno držao svoje božanske slave, svoje jednakosti sa Bogom, već je sve to napustio, došao na zemlju da bi služio nama, običnim ljudima, jer nas je ljubio. Za naše grijehe probodoše njega. Ali znate, mi smo grešnici. Grešnici smo zato što griješimo. Braćo i sestre, vi svi ovo koji sada gledate i slušate, nijedan čovjek na licu zemlje koji postoji, koji će postojati, nije grešnik zato što griješi, već zato što je rođen u grijehu. Zato što je prodan u grijeh. Nemojte samo slušati svoje svećenike, svoje pastore, svoje voditelje. Uzmite svoje Biblije i čitajte ih. Zamolite Isusa da dadne Duha Svetoga da vas pouči o svemu što je Isus naučavao. Da vam otvori oči da uvidite istinu. Njega su proboli tako zbog naših grijeha. Njegova sveta krv koja je curila
koja se slijevala je krv koja nas čisti od svakoga grijeha i to nam pismo potvrđuje. Želite da vam kažem gdje piše? Ne, neću vam reći gdje piše. Namjerno vam neću reći gdje piše. Uzmite sami Bibliju, uzmite Novi Zavjet, uzmite Evanđelje i sami ih pročitajte. Nemojte biti lijeni. Niste lijeni kada treba ispijati kave, niste lijeni kada treba motati cigare, niste lijeni kada treba otići se opijati, kada treba ići na razuzdane gozbe, tada niste lijeni. Tada niste lijeni. A lijeni ste uzeti ovu Bibliju i pročitati i vidjeti da li je to istina. Što da ja vama sada kažem da je u Varšavi bio potres i da je Varšavu potres sravno sa zemljom? Šta biste mi rekli? U kojim novinama to piše da pročitam? U kojim vijestima je to da to pogledam? A kada vam neko kaže da je Isus Krist Mesija, spasitelj i gospodar, ok, dobro. Ne bi to, ne moram ni čitati, ne moram ni vidjeti o tome ništa. Mnogi ljudi danas vjeruju da Isus postoji. I vjeruju u njega. Ali znate što? Najveća ironija od svega toga što i Satana vjeruje u to. I da je Bog nadmoćan. Ali mu se ne pokorava. I ja sam isto kad sam bio mlad vjerovao da je Isus umro za moje grijehe na križu, da je živio i mislio sam on je svoje odradio, sad je na meni da ja svoj život proživim i odradim. No međutim jednoga dana sam shvatio jednu istinu, da nije isto vjerovati u Isusa i vjerovati Isusu. Nije isto znati i vjerovati. Znate, mene su učili da ljudi imaju mozak. Ali znate što? Ja taj mozak nikad nisam vidio uživo. I vjerujem da taj mozak postoji. Mnogi su me učili u školi kako postoji zrak. Evo ja gledam oko sebe, ja ne vidim taj zrak. Ali zato što su me tako učili, ja vjerujem da taj zrak postoji, a ne vidim ga. Zašto je toliko teško vjerovati da Bog postoji? Njegovo ime je ja sam onaj koji jesam i drugoga Boga osim mene nema. Ja jesam. To je izazov za sve nas da upoznamo tko on jest. Da li ste spremni na to? Da li ste spremni svoje živote predati u njegove ruke? Znate što? Ja sam mislio ovako. Ako predam sebe Isusu, morat ću se odreći mnogih stvari u životu. Šta ću onda? Onda mi je Isus dao do znanja da svega onoga što se odreknem ću stostruko dobiti više i bolje od onoga što sam imao. Odreći se psovke. Jer to je nešto ružno. Odreći se alkoholizma. To je nešto što uništava i razara obitelji. U saobraćaju ubija djecu. Od alkohola ljudi umiru. Odreći se droge. Odreći se laži. Odreći se nepoštenja, prevare, mržnje. Znate li zašto ne želite doći svijetlu? Zato što bi se vaša zla djela razotkrila. Jer piše u pismu da su ljudi više voljeli tamu nego svjetlo, da se njihova zla djela ne bi razotkrila.
Ali kada dođete svijetu i kada se vaša zla djela razotkriju, ta zla djela će ovako nestati. Jer Bog je obećao. Vaši grijesi će biti udaljeni od vas koliko je udaljen istok od zapada. Ako mi jedan čovjek dokaže da može doći na samo mjesto istoka i na samo mjesto zapada, onda ću vjerovati da ono što je Bog rekao je neistina. Jer je nemoguće doći na istok, jer je nemoguće doći na zapad. Ako tvrdimo da je zemlja okrugla, što zapravo ne mora ni značiti, jer niko od nas zemlju nije vidio izvan zemlje, a to što nam pokazuju neke snimke i fotografije iz NASA, pa to nam pokazuju i SF filmovima. To se može snimiti u Hollywoodu. Ali naši grijesi, naše sve negative će biti izbrisane čim dođemo u svijetu. I dobit ćemo jedan besprijekoran život, put koji će nas odvesti u blagostanje i blagoslov. Braćo i sestre, ja vas pozivam danas ovim putem u ime našega ljubljenoga Isusa Krista, Isusa pravednika, da milošću njegovom ljubavlju i njegovom pravednošću pristupite njemu, živome Bogu, ugaonom kamenu kojeg odbaciše graditelji, da postanete kamenje duhovne kuće, da se gradi tijelo Kristovo. Ali dajte da još vam nešto kažem prije nego što završim. Jahve Bog posla svoga sina na ovaj svijet da položi svoj život. Za koga? Za svoju mladu. Za svoju buduću ženu. Tko je njegova mlada? Tko je njegova buduća žena? Pa mi, crkva. On je glava te crkve, kao što je muž glava ženi. Svaki otac za svoga sina to želi. Kada je apostol Ivan bio uznesen u knjizi Otkrivenja i kada je ugledao bludnicu Babilonsku, čudom se začudio. Zašto se čudom začudio? Zato što ono što je trebala biti veličanstvena, preljepa, Kristova mlada, pretvorila se u bludnicu Babilonsku. Zaprljala se opačinama. Pila je iz pehara krv svetih. Na glavi su je pisali mnogobrojna bogohulna imena i riječi. Jahala je na zvijeri sa 7 glava i 10 rogova. Stajala je na 7 brežuljaka. Jedini grad na ovome svijetu, jedna jedina država na ovome svijetu koja je izgrađena na 7 brežuljaka je Vatikan. I s punim pravom sada mogu reći, Vatikan je bludnica babilonska. Ona koja se predstavlja Kristovom mladom, a zapravo vas vodi u propast. Braćo i sestre, i svi vi ovo koje sada slušate, zapamtite da je zakon služba koja ubija. Zakon nije loš, zakon je sve pravedan i čist. No zakon neće ni prstom pomaknuti kako bi vas spasio, kako bi vam dao život vječni. Zato je milost iznad zakona. Zato je došao Isus na zemlju. I rekao, evo činim sve novo. Kada je završio na križu, prije nego što je rekao, Oče predaj ti duh svoj, što je Isus izjavio? Svršeno je, dovršeno je, gotovo je, sve je novo napravljeno. Zakon je ispunjen, ljudski rod je iskupljen.
Sada možete slobodno prići drvetu života jesti sa njega. Anđeo Kerub koji stoji na vratima raja sa vatrenim mačem i maše svuda okolo da nitko ne može prići. Bog mi otkrio njegovo ime, ali ja vam sada neću reći njegovo ime, jer nije vrijeme da znate ime tog arhanđela Keruba. Ali Isus je svojom žrtvom njega maknuo. Jer Isus jeste drvo života. Isus je kruh živi koji je sišao sa neba. I tko ne jede sina čovječjega i ne pije krv njegovu, neće vidjeti kraljevstva Božjega i neće vječno živjeti. Braćo i sestre, vi svi ovo što gledate, ovo ovdje je zajednica milosti. Namjerno sam nazvao milost i to mi je bilo na srcu, zato što neprijatelju smeta riječ milost i meni je drago što mu smeta riječ milost i slava Bogu na tome što mu smeta riječ milost, jer se neprijatelj bori protiv propovjedanja milosti, protiv propovjedanja ljubavi i pravednosti Kristove i slobode u Isusu Kristu. I mi ćemo to i dalje neustrašivo činiti uz Isusovu pomoć po Duhu Svetom. Moje je ime Zoran Komarić. I ako imate bilo kakvih pitanja, a ne želite razotkriti svoje ime, ne želite da znamo tko ste, možete slobodno svoje pitanje napisati na našu email stranicu. Zapišite si malim slovima isus.radosna.vijest @gmail.com i rado ću vam odgovoriti. Isto tako možete nam se javiti na broj telefona 098 1991 647 ili na broj, ne znaš, ok, u drugoj emisiji ćemo vam dati i drugi broj, a trenutno ne znamo na pamet drugi broj, ali nam se slobodno možete javiti i obratiti. Ako želite svejedno doći i poslušati, svaki petak do daljnjega, dok god Krist ne odredi neki drugi dan, u 18 sati se ovdje održavaju sastanci zajednice. Zašto ne kažem službe ili bogoslužje? Zato što naša služba traje svaki dan, od 0 do 24 sata, a ne samo jedan puta u tjednu. Ovo je sastanak zajednice, gdje slušamo i učimo Božju riječ. Kako bismo više o njemu znali. Ne. Milost vam i mir od Boga Oca našega i obilje Božjeg blagoslova vam želimo. A sada ide, braći i sestre, i vi svi što ovo gledate, ide Gospodnja večera. Snimaj dalje. Ovdje na ovom tanjuru tada su bili glineni pladnjevi, danas su keramični. Stoji komad kruha beskvasni, bez soli. I pitat ću vas nešto. Pogotovo vas ovdje danas koji ste nazočni i koji ćete blagovati ovu Gospodnju večeru. Da li prepoznajete u ovoj zajednici tijelo Kristovo? Da li prepoznajete, da li vjerujete da se tijelo njegovo lomilo za nas? Jer spazite ovako,
U tradicionalnoj crkvi da vi dobijete hostiju. I vama se prikazuje kako se ta hostija, svećenik ima moć da nju pretvori u tijelo Kristovo. Tijelo Kristovo nije ovaj komad kruha. Tijelo Kristovo smo mi zajednica. Amen. I nitko ne može taj komad kruha ili tu hostiju pretvoriti u tijelo Kristovo. Ovo je samo simbol onoga što je on učinio za nas. Molim te, sestro, približi. Kao što je Isus uzeo i razlomio kruh, tako se isto njegovo tijelo lomilo za nas. Da li vjerujete u to? Slava Isusu. Podijelio je svojim učenicima i rekao, jedite od ovoga svi, Ja ću kasnije. jer ovo je moje tijelo koje se za vas predaje. Slava Isusu. Amen. Da li shvaćate? Da ovaj kruh nije tijelo Kristovo. Da ovaj kruh nitko ne može pretvoriti u njegovo tijelo. Da tijelo Kristovo je zajednica ljudi koja ima isti cilj da propovjeda o Isusu Kristu i da upozna ljude o njegovoj milosti, njegove ljubavi, njegove pravednosti, njegove naklonosti i onome što je on učinio za ovaj svijet. Amen. To je tijelo Kristovo. Crkva je tijelo Kristovo. Ne ovaj kruh, ne ona hostija koju vi jedete u crkvi. Slava Isusu. Amen. Tata, to je bilo sameteno. Pošto su blagovali kruh, naš Gospodin milostivi i Spasitelj Isus uzeo je kalež sa vinom. Mi danas nemamo kaleža, ali probat ćemo nabaviti neki drveni kalež kako bi vam slikovitije to bolje mogli prikazati kako je to nekada bilo, pa imamo ovako jednu staklenu čašu po modernom vremenu. Nekada davno Isus je jahao na najnovijem magarcu, jer nije bilo automobila, a danas neki voze najnovije automobile, nažalost, na uštup sirotinje, na uštup prevare. Vjerujte mi, braće i sestre, vi svi ovo što gledate, mi ovdje nismo religiozni ljudi. Mi samo vjerujemo da je Isus Krist naš spasitelj i Mesija i želimo prenijeti njegovu poruku. Amen. Ali religija je jedan od najvećih biznisa na ovome svijetu koja vam izvlači novce iz džepa. Dok oni uživaju u blagodati svega, vi sklapate kraj s krajem i gledate kako da preživite od prvog do prvog. Da li ćete imati za kruh, da li ćete imati za svoju djecu. Pošto su blagovali, Isus uze kalež, zahvali se Bogu i kaže ovako: ovaj kalež predstavlja krv moju koja se za vas proljeva. Kad god ovo pijete i ovo jelo i ovaj kruh jedete, ovo činite meni na spomen. Nitko, nijedan svećenik na ovome svijetu ovo vino ne može pretvoriti doista u krv Isusa Krista. Ovo vino samo je predstavlja krv njegovu. I ništa više. Ovo čineći, činimo na njegovu spomen. Neka ti slava Jahve nad vojskama u ime Isusa pravednika za proljevenu krv, za naše grijehe
jer smo očišćeni od svih dugova i čistih i pravednih i sveti po Isusu Kristu, našemu Gospodinu pred tobom. Neka ti slava i hvala u svu vječnost. Amen. Amen. Da li vjerujete u to? Amen. Ja neću vino, to je uzeta, tuj. Hvala ti Isuse za Duha Sveta, koji nas poučava o svojoj istini. I svemu onome što nas je naš Isus ljubio, poučio da ga još bolje poznaje. U ime Isusa Krista, našu Ja ne bi vino. A nas snimatelj će nakon ovoga snimanja također kušati Gospodu večeru. Slava Isusu Kristu. Amen. Draga braćo i sestre i svi ovo koji gledate, ovo je prva služba u nizu službi koje ćete gledati na svojim internetima, na YouTube kanalima i gledati na svojim Facebook profilima. Biće sve bolje i bolje, kako biste još bolje upoznali Gospodina. Ali bilo bi još ljepše i još bolje, kada biste sami došli i poslušali. To vas apsolutno ništa ne košta. Možda malo vremena, kojih pola sata, sat vremena, malo druženja. Ništa vas ne košta, Isus od vas ništa ne traži, a nudi vam sve. Nudi vam ono najdragocjenije. Nudi vam život vječni u raju zajedno sa njim. Imate slobodnu volju da odlučite. Milost vam i mir od Boga Oca našega i Isusa Krista. Braćo i sestre i svi vi ovo koji gledate, braćo i sestre i vi svi koji ste ovdje prisutni, u ime Isusa Krista.